Jedan put Ognjene. Nije tai chi, Roberte, nego tai chi. Pa, to sam i rekao, Ognjene. Riječi. Tako vidiš. Riječ je o kineskoj borilačkoj vještini koja je nastala davne 1247. godine. Izmislio je jedan mudrac, svi su mu se u to doba rugali, jer nije bilo borilačkih vještina, nego se u pokretima pronalazio mir i unutarnja energija, upravo to znači chi. Ovdje iza nas imamo jednu grupu koja vježba tai chi u Zagrebu. Boro Ranitović je jedan od njih. Dobro vam jutro. Koliko se dugo bavite tai chijem? Pa, jedno 20 godina. Samo? Pa, inače još 20 prije nešto sa tradicionalnim karateom. Zašto tai chi? Evo, s karatea na tai chi, dakle na nešto što je, neću reći drugačije, ali nema kontakta. Pa, gledajte, sve vrijedne metode u stvari vode ka jednom. Međutim, mi kroz vrijeme, kako rastemo, kako odrastamo, u principu prilagođujemo sebi neke metode sa kojima bismo mogli, odnosno, dakle, kroz koje možemo rasti. Tako da, recimo, Tai Chi Chuan je niskomotorična vještina za razliku od karatea, koja je visokomotorična. I, dakle, Tai Chi Chuan je fizičko-mentalna disciplina. Od koga ste vi učili? Moj učitelj je Shifu Damir Tenodi. On živi u Australiji, dolazi povremeno u Zagreb i ove godine će doći negdje, ja se nadamo se svi, negdje u 6. mjesecu. Tijekom cijele godine imate nekakva događanja, rekli ste mi prije uključenja u travnju, imate jedno? Da, sada će biti Svjetski dan Tai Chi-a i u organizaciji Wushu Saveza Hrvatske organizirat će se u Zagrebu, dakle centralni događaj u kojem će dosta ljudi moći vidjeti što u stvari Tai Chi Chuan jest, koja je struktura na nivou Hrvatske, što se radi i to može biti vrlo korisno za sve. Puno onih koji su došli jutros ovdje na Stačije 4. Dobro jutro. Vesna, ili tako? Vesna, da. Otkud vi u Tai Chi-u? Gdje ste se našli? Kako ste odlučili baviti se? Ja sam isto već dosta dugo u Tai Chi-u, negdje skoro 14 godina. Kad čovjek sa nekakvim godinama se odluči nečim baviti, onda to naravno ne može biti nešto što je jako sportski, nego nešto onako usporeno, malo nježnije. I onda sam naletila na Tai Chi, naletila neku knjigu iz kojeg nisam bila u stanju ništa napraviti i našla plakat. Jeste li sretni? Jesam, bavim se tim jako dugo, već su me pitali hoćeš već jedan put prestati, jesi to naučila, međutim to vam je ko život. Vi tu živite to i radite. I učite cijeli život. Učite cijeli život i prenosite u život. Idem ja sada naučiti nešto od vas. Može. Dakle, nemojte mene baš previše gledati, jer ovako to rade amateri. A možete i vi, dečki, u studiju odvježbati malo Tai Chi-a, pronaći svoju unutarnju energiju. Opustite se. Da vidim kako radite vas dvojica, to je Roberte, Davore. Ognjene, samo problem je u tome što si ti u krasnom okruženju, a naći unutarnji mir među svim ovim reflektorima, zračenjima, to će nama biti puno teže nego njemu. Možda bolje da ni ne pokušavamo. Kako je on u krasnom okruženju, a kako si ti Roberte, ti trebaš vježbati uz Davora. To si ti rekao za ugodnije društvo, Ognjene. Hvala ti lijepa, uživaj, odmori se i opusti se. Mi nemamo vremena za to, a nemaju vremena za opuštanje ni hokejaši na travi.